Pod svjetlima pozornice posljednjeg dana svibnja na daskama koje život znače zablistalo je 267 promovenata Fakulteta ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković. U velikoj dvorani Istarskog narodnog kazališta promovirana su 4 sveučilišna magistra ekonomije te 82 sveučilišna magistra poslovne ekonomije. Svoje trag u knjizi diplomanata ostavilo i 16 sveučilišnih prvostupnika ekonomije, 164 sveučilišna prvostupnika poslovne ekonomije, kao i jedan diplomirani ekonomist sveučilišnog do diplomskog studija po predbolonjskom programu. Diploma koju ćete uskoro dobiti potvrđuje da razumijete ekonomske pojave u društvu. Potvrđuje da ste odgovarajuće opremljeni za početak jedne dinamične tržišne utakmice, da ne kažemo drame. Na vama je sada odgovornost da znanje koje ste stekli primijenite u praksi i kontinuirano ga nadograđujete. Budite kreativni i predani svoje ideji. Budite odvažni, hrabri i borbeni. Ali ostanite dostojanstveni u svom djelovanju jer djela su ta koja uistinu odražavaju našu pravu bit. U skladu s tradicijom akademske zajednice, predstavnici promovenata pročitali su prisegu o preuzimanju posebnih obaveza i prava svojstvenih stečenom akademskom zvanju, te uputili zahvalu nastavnicima fakulteta u ime svih diplomanata. Prisežem da ćemo svoje znanje proširivati i dopunjivati znanjima i iskustvom drugih, te ga nesebično koristiti za dobrobit ustanova u kojima ćemo raditi. Da ćemo suradnicima i posebno mlađim naraštajima pomagati u njihovom osobnom i stručnom razvoju, te da ćemo stečena znanja koristiti na opće dobro i boljitak naše domovine Republike Hrvatske. Prisežemo. Pomicanjem uresa na kapi s lijeve na desnu stranu, promoventi su na posljetku obilježili ulazak u akademsku zajednicu.